Nalazimo se na bjeloruskoj granici u društvu naših navijača. Krenuli smo oko 14 sati i eto, sada je 1 sat iza ponoći. Bilo je poprilično teško, jako dugo smo čekali, ali više o tome reći će nam, evo, dečki Pero, tvoj komentar. Znači, ovo nisam u životu doživio. Preko 2 sata, 25 autiju je bilo na granici, mi smo preko 2 sata čekali. Oni su nas provjeravali 12 puta, valjda. Jel 12? Nije 12, 10. Katastrofa. Evo, sad... Snimaj, prekini, snimaj tu. Ne radi ovo. A vinjetu stavlja, ja. Danas sjedi vozi u p***inu, ima da nas pucamo. Nakon nekoliko sati provjera, sada je došla gospođa, isto vjerojatno koja djelatnica bjeloruske sigurnosne službe i provjerava, dakle, našu vinjetu. Ne, dečki su me upozorili prije dolaska ovdje da je bjeloruska granica možda jedna od najzahtjevnijih koji smo ikad prošli. Jesi bio u Kongu, nisi? Moram biti da nisam. Znači, Kongo i Afganistan su bile možda dvije... Čuo sam lijepi priča. Da. Znači, Bjelorusija je tu, znači Bjelorusija odman al pari tim dvijema granicama, ne? Dragi ljudi, sav je dana. Ako ne trebate. Sav je dan. Ako ne trebate. A i ako trebate. Ako ne trebate. Nemojte nikad doći u Bjelorusiju. You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Bježite ljudi dok postoji nada, jer ovdje igra Hrvatska! You never guess the places that I've been. You never guess the places that I've been. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Gospodine Cikan, što kaže Modrić kad zabije gol? Let the day begin. 'Cause everything is like a dream, yeah, but only in that dream that I live in. Oh, don't wake me up before you go. And Evo, u našem hotelu u Minsku sreli smo još jednu patrolu, malo iskusniju i malo moderniju patrolu. Mi za naše dečke smo spremni ići pješke bilo gdje na svijetu. Cijenimo i poštivamo, mislimo da su najbolji, da će doći do finala. Nikad bolju ekipu nismo imali skupa sa trenerom Dalićem. 100% sam siguran da igramo polufinale i finale. I tako da za njih sve radimo. Recite nam, tu ima 4 Dinamovca i 1 Hajdukovac, imali malo trzavica u kampu? Ne malo, nego malo više, ali mislim da ćemo toga Hajdukovca negdje na pola puta izbaciti. Mislim, o izbacivanju možda bi oni gore prošli. Jer ja sam vatreniji navijač Hajduka, ja sam bolesnik Hajduka, oni su navijači, to bi završilo neriješeno. Idemo vidjeti unutrašnjost tog vozila. Ja mislim da je to jedno zaista fantastično vozilo, mislim, nešto moderno što si ne mogu svi zapravo niti priuštiti. Idemo vidjeti što to sve imamo. Stol za ručak, udobna sjedala za vozače, imamo sudopir, imamo vodu, imamo krevete ako treba odmoriti, evo. Nešto što si svaki navijač želi kada ide na put, pogotovo ovako događaj. everything is like a dream, yeah, but only in that world that I dream of. Give me my dreams.